U sklopu obilježavanja Međunarodnog dana ljudskih prava Centar za mirne nasilje i ljudska prava iz Osijeka po sedmi je put organizirao dodjelu nagrada Krunoslav Sukić u spomen na ovog iznimnog mirotvorca i humanista te jednog od utemeljitelja. Nagrade Krunoslav Sukić dodijeljene su mirotvornom aktivistu Marijanu Gubini te princu Vel Sonikiju, mirovnom aktivistu koji je u Hrvatskoj dobio azil izbjegavši iz Nigerije nakon što je bio mučen, a njegova braća ubijena. Priznanja Krunoslav Sukić 2015. dodijeljena su Centru za mirovne studije i ekonomsko-turističkoj školi iz Daruvara, dok je priznanje za knjigu godine dobio Boris Pavelić za Smijeh slobode, uvod u Feral Tribune. Od početka migracijske krize u Republiku Hrvatsku ušlo je gotovo 500 tisuća migranata, a i dalje se očekuje velik pritisak izbjegličkog vala iz Republike Srbije. Posljednjih nekoliko mjeseci u zapadnoj Europi obilježili su teroristički napadi, zbog kojih se stvara negativno ozračje prema izbjeglicama islamske vjeroispovijesti. No teolozi iz Hrvatske žele poslati jasnu poruku da nema opasnosti od masovne islamizacije, te da bi se hrvatski primjer vjerskog suživota trebao preslikati na cijelu Europu. Istaknuto je na dijaloškom forumu masovne migracije, humanitarna i izbjeglička kriza, Hrvatska kao odredište. Na ovaj način razbile bi se predrasude o namjerama izbjeglica, no i stvorili temelji za normalniji suživot u cijeloj Europi, koji je trenutno na vrlo klimavim nogama zbog straha od terorističkih napada, a taj strah mnogi koriste kao podlogu za stvaranje neutemeljenih negativnih stavova prema islamu. Tko je sljedeća žrtva? Naziv je procesne drame koju su zajedničkim snagama izveli studenti Fakulteta za odgojne i obrazovne znanosti i učenici Osječke osnovne škole August Šenoa. Riječ je o još jednom u nizu programa obilježavanja mjeseca borbe protiv ovisnosti kojega organizira Centar za zdravstvenu zaštitu mentalnog zdravlja, prevenciju i izvanbolničko liječenje ovisnosti Zavoda za javno zdravstvo Osječko-baranjske županije. Cilj ovoga programa kao i čitavoga mjeseca jest ukazati djeci i mladima na opasnosti koje sa sobom donosi ovisnost, ali istovremeno ukazati na bolje i kvalitetnije načine upotpunjavanja slobodnog vremena. Umjetnička akademija u Osijeku već 9 godina svakoga prosinca organizira glazbene božićne svečanosti. Manifestaciju koja je započela natjecanjem u pjevanju božićnih pjesama da bi do danas prerasla u gotovo trotjedni program koji se izvodi u Osijeku, Dalju, Našicama i Valpovu. Na programu će se naći brojni koncerti, radionice, slušaonice i predavanja, a sve započinje već večeras u 19 sati u Valpovačkom dvorcu Prandau Norman koncertom vokalnih solista Umjetničke akademije. 9. glazbos 21. prosinca zatvorit će natjecanje u pjevanju božićnih pjesama na mjestu gdje je sve započelo, na Osječkoj umjetničkoj akademiji. Sve je spremno za početak osječkog turnira skupine 2 europskih UEFA kvalifikacija za svjetsko prvenstvo u malom nogometu koje će 2016. biti održano u Kolumbiji. Domaćin jedne od 7 europskih kvalifikacijskih skupina je Osijek, gdje će se od 10. do 13. prosinca za prva dva mjesta koja vode u posljednji krug kvalifikacija boriti reprezentacije Hrvatske, Bjelorusije, Švedske i Azerbajdžana. Hrvatski hakleri u Osijeku se pripremaju već 10 dana i turnir će otvoriti sutra susretom s Bjelorusijom u 19:30 u dvorani Gradski vrt. Izbornik Mato Stanković izrazio optimizam te zadovoljstvo odrađenim pripremama, unatoč činjenici što je nekolicina igrača bila ozlijeđena, među njima i najbolji igrač Marinović. Sutra prije podne unutrašnje se zemlje očekuje nas oblačno vrijeme uz mjestimičnu kišu ili rosulju. Popodne se očekuje manje oblaka uz mogućnost kraćih sunčanih razdoblja. U kopnenoj će Hrvatskoj biti slabog, prije podne ponegdje umjerenog sjeveroistočnog na istoku sjeverozapadnog vjetra. Jutarnje temperature zraka će se kretati između 0 i 3 Celzijeva, dok će najviše dnevne temperature biti od 2 do 9 stupnjeva u kopnenoj Hrvatskoj.